Ignacio. Slipoi ste do sad niste pretplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Dobrodošli. Došli u naš novi video. Hvaljen Isus i Marija. U današnjem videu govorimo o Velikom petku. Petku, tako je. Ovako. Veliki petak je kršćanski spomendan. Isusove muke i smrti. Slavi se petak prije Uskrsa. Na ovaj se dan kršćani diljem svijeta sjećaju Isusove teške i nasilne osude, muke i same smrti. Ovo je jedan dan kada se... Ovo je jedini dan. Jedini dan kada se zabranjuje slaviti sveta misna o tajstva. Naime, sveta je misa nekrvna žrtva. Nekrvna žrtva Isusove, Isusa Krista. A na taj dan sam Isus Krist bio je žrtvovan na žrtveniku, križa i prinio Otcu sama sebe. Kao otkupninu za mnoge, to jest krvnu žrtvu, stoga katolička crkva taj dan ne slavi misnu žrtvu. Veliki petak zajedno s Velikim četvrtkom i Velikom subotom čini vazmeno trodnevlje. Oltar je bez križa, svjećnjaka, cvijeća i oltarnika, što simbolizira kako je s Isusa svučena odjeća, to jest njegovu oguljenost. Ali je to ujedno i znak posvećenosti, povučenosti, tišine, žalosti, nesvaćenosti i tuge za umrlim učiteljem. Diljem svijeta se obično u poslijepodnevnim satima puk okuplja u crkve, kapelice i druga mjesta kako bi pobožno molio križni put. U popodnevnim satima, obično oko 15 sati, kad je Isus izdahnuo na križu, puk se okuplja u crkve na slavljenje obreda Velikog petka, čitanje Svetog pisma i navještaj muke, poklon i ljubljenje križa, te sveta pričest. Prilikom poklona križu, đakon ili svećenik najprije otkriva pokriveno raspelo pjevajući "Evo drva križa na kom je spas svijeta visio." A narod odgovara "Dođite, poklonimo se." Kod katolika post je obaveza na Veliki petak za sve osobe od 18 do 60 godina. Također je za sve katoličke starije od 14, katolike starije od 14 godina. 14, obavezan i nemrs. Nemrs znači da se u danu ne jede meso, dok post znači da se osoba suzdrži od pića i hrane. Imamo dalje? To je to? Da, to bi... Dragi ljudi, mi se vidimo u Velikoj subotu. Da. Pozdrav. Pozdrav.